izađemo na referendum i tamo zaustavimo ulazak, ovaj proces ulaska u Europsku uniju. Ne moram to govoriti, između ostalog zato što mi je izuzetno drago da je velika većina prisutnih ovdje već članovi naše. Jednu malu stvar koju nisam zapravo krenuo govoriti gospodinu iz HNF-a, ali sada zapravo i moram, njihova namjera da potpišu ugovor bez prije referenduma je njihova namjera. To je samo jedan nastavak njihovog samovoljnog ponašanja. Ali to nije korak u ulazak u Europsku uniju. Mi smo ti koji taj referendum može, referendumom i na drugi način, referendumom to možemo zaustaviti. Dakle, oni kao što su sad svašta potpisali što ništa ne vrijedi, tako mi možemo i njihov potpis ugovora poništiti i krenut ću prema onom što je moj Facebook prijatelj, zato sam se javio, Al Cappuccino, čije sam ime sada drugi puta čuo, uvijek ću bliži sebi onim nadimkom koji se tamo dopisuje. Dakle, spominjao se odgovornost. Imamo puno primjera neodgovornosti. Bio je ovaj primjer kako se ne kažnjavaju oni koji svojim plaćanjem usluga potiču maloljetničku prostituciju. Dakle, jedan dio priče se procesuira i kažnjava, drugi dio priče... Prosti što te prekida, ali to je u zakonu propisano da je on oslobođen svake krivnje. Da. Apsolutno. Dakle, imamo to. Jedan dan sam izdvojio iz jednog članka u novinama u kojem je bombastično najavljivano kako su neki ljudi torbe uzimali i mito uzimali u HDZ-u. I članak je jednu stranicu ispisana jasno kome se i zašto, ne pada mi na pamet da ovu tribinu koristim za to, pakira i ko zašto to provodi, i završava rečenicu. Sasvim je izvjesno da USKOK neće ići do kraja lanca, nego će tražiti samo glavu. Zašto bi to bilo izvjesno, ljudi? Jedan je nosio torbu i dijelio novce, svi su uzimali novce, svi su to radili i kaznit će jednoga, a drugi će i dalje sjediti tamo na tim istim stolicama i nam upravljati. Neće, to nije izvjesno. Taj zakon, ne valja. Imamo još pritiske. Hrvatska je zemlja korupcije, govore ovi banditi neokolonialistički. Optužuje nas. Mi uzimamo, mi Hrvati, pravi mi ovdje, neki Hrvati, ali oni govore mi, uzimamo mito. A ko donosi mito? Oni donose mito. Oni donose mito, mi ga uzimamo pa smo zli. Nas bi trebalo razvlastiti jer smo takvi. Da, glupi smo. Ali ne treba nas razvlastiti, nego trebamo, kako je Srećko rekao, oštro krenuti po svoje. Ono što mi moramo napraviti, zaista, bilo bi sve još neke primjere, ali ne moramo sve govoriti, pa sve znamo šta se, kako se to pakira i kako se to provodi. Ono što ja vidim kao jako bitne korake naše sljedeće. U ime udruge Volim Hrvatsku. Prvo je, naravno, zaustaviti na ovom referendumu ovaj proces i nametnuti se kao oni koji zaista vole Hrvatsku. Drugi korak je, ovo ekipa koju Hrvatsku ne voli, maknuti sa toga mjesta, istjerati sa tih dužnosti koje su uzeli neovlašteno i kako se ponašaju i preuzeti sa vama, to uvijek govorim, ne vama ovdje, ali da, ovdje vama prisutnima, s onima koji su u stanju brinuti se i boriti za ovu Hrvatsku, preuzeti Hrvatsku u svoje ruke i dovesti jednu kategoriju koja se zove odgovornost. Punu odgovornost za svoja djela. Punu odgovornost političara u prvom redu, ali ne glavu, cijeli lanac. Od političara koji sjedi u Saboru do političara u mjesnoj zajednici, ako je to najniže, nije ni bitno. Od svake dužnosti, od svakoga birokrate, od svakog čovjeka na svojem radnom mjestu, pa i od nas. Svakoga, od nas samoga. Prema obitelji, prema društvu, prema susjedu. To je ono što moramo uvesti, to je ono iza čega moramo stajati, to je ono na čemu možemo doći u poziciju ove istjerati iz Sabora, jer ovako moramo stati pred ljude i reći im to u lice. Ja sam taj koji ću napraviti. Ja sam taj koji ako to ne napravim, ne ja, ja ću to isto reći, ali svi vi to trebate reći. Ako to nisam napravio, ja sam tu da mičem, neka dođe drugi koji je to u stanju. I tako ćemo to napraviti. Jedan će stvarno uzeti pušku, jedan će uzeti kuhaču pa će kuhati. Ma nije važno, bitno je da svako radi svoj posao. Ne postoji ta policija i ta vojska naša koja će nas napasti. Naravno da neće. Pa oni su tu isto, pa to su naši dečki, to su naši ljudi. Za razliku od Karamarka koji ima prste u Fini Media do Lakata. Pa ima ih koji gleda 25% i podržava Europsku uniju. Ima ih svakakve ekipe. Dobro, ima jedne ekipe.
ekipe, ima i zatvora, ima radnih akcija, ima svega će trebati ova Hrvatska. Nećemo sad mi, ti i ja, raspravljati koje je to. Osnovno što trebamo je odgovornost i kazna. Ako nije u zakonu, treba napisati. Koga treba u tom smislu tražiti da bude odgovoran? Suce i oni koji predlažu zakone i oni koji ih provode zakone. I oni trebaju odgovarati za ono što rade. Za svoje propuste i za namjerne propuste. A nema tu filozofije. A što treba, treba tako pristupiti, to treba obećati, to treba provoditi. Jednostavno. Evo.